U ovom trenutku Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja je 11 uprava. Vode ih ljudi koji su struka, prije svega struka. I ja sam se u svojim odlukama vodio upravo tom strukom. Upravo zbog toga nijedno od tih odluka iz današnje perspektive ne bi značajnije vidio. Te odluke su u konačnici donijele neke stvari koje su doista na ponos treba biti cijele Hrvatske. Hrvatska danas ima LNG. Hrvatska je nevjerojatno napredovala u sferi gospodarenja otpadom. Silno je napredovala u vodno-komunalnoj infrastrukturi protekle 4-5 godina. To su stotine, odnosno tisuće kilometara izgrađene. Jako smo napredovali u sferi energetike općenito. Gospodarstvo Hrvatske je prošlu godinu doživjelo najveći rast u svojoj povijesti. Naravno da je bilo i situacija i bit će situacija koja će se propitivati dalje. Što se tiče mog daljnjeg puta, prestanak rada u vladi nosi sa sobom naravno promjenu i okolnosti. Ekonomski fakultet u Zagrebu je moja baza. S obzirom na kraj mandata. Pa gledajte, uopće osjećaj u ovakvim situacijama su podijeljeni. Dakle, ja u vladi ostavljam ekipu, društvo s kojima sam posljednjih godina, s nekima od njih i 5,5 godina dijelio i dobre i loše okolnosti, čitav niz trenutaka koji su egzogeno utjecali na naš rad, COVID krize, potresa, krize Agrokora, ranijoj fazi, sve su to zapravo situacije koje su itekako utjecale na okolnosti u kojima smo funkcionirali. Stekao sam tu i prijatelje.